Ekskluzivno Liburnija.net donosi prvu javnu prezentaciju opatijskog merkata. Javna prezentacija projekta rekonstrukcije opatijske tržnice održala se jučer s početkom u 17 sati u vijećnici grada Opatije. Na prezentaciji se moglo vidjeti idejno rješenje merkata, te gradonačelnik Ivo Dujmić sa svojim kolegama odgovarao na pitanja zakupaca koji su direktno vezani uz poslovanje na merkatu. Prezentacija je prošla u žučnoj raspravi oko ponude koja bi u budućnosti trebala biti prisutna na opatijskoj gradskoj tržnici. Nova tržnica koju možete vidjeti u narednim minutama bila bi potpuno klimatizirana. Prednji dio bio bi trg dok bi cvjećari prešli ulicu između Merkata i Konzuma. Bespravno izgrađene kućice, sve po 13 kuna, bi se uklonile te bi na njesta došli tipizirani kontejneri. Zelena tržnica i dalje ostaje u prizemlju, dok će na gornjem katu biti smještene trgovine sa autohtonim proizvodima i kafići. U rekonstrukciju se kreće 18. siječnja, a završava 1. svibnja. Nešto više o seljenju merkata rekao nam je Duško Kulaš iz Komunalca. Za vrijeme rekonstrukcije opatijske tržnice privremeno će se premjestiti djelatnosti na sljedeći način. Mesari, odnosno prodaja mesa, seli se u prostore bivše željezare, odnosno bivši prostor elektromaterijala na Škrbićima, dok se djelatnost prodaje kruha i biljna apoteka seli u prostore bivše drogerije, to je prostor preko puta tržnice. Zelena tržnica, odnosno prodaja voća i povrća i prodaja ribe, seli se u prostor na parkiralište kraj same tržnice gdje će biti podignut šator. U tom šatoru će se, kažem, smjestiti te djelatnosti plus prodaja sira. Ostale djelatnosti, kao prodaja cvijeća, oni će biti zadržani po predviđanjima ispred tržnice gdje je moguće smjestiti prodaju robe, tehničke robe koje se sad prodaju kioscima sa strane. Ugostiteljske djelatnosti, zbog toga što je nemoguće stvoriti uvjete, oni će za vrijeme trajanja rekonstrukcije morat biti u stanju mirovanja. Njima se nije moguće produžiti. Kad je plan završetka rekonstrukcije, ako bude sve po planu? Zelena tržnica bi trebala proraditi oko početka 4. mjeseca, znači 1.4., dok bi ukupna tržnica u ukupnom obimu trebala početi raditi 1.5. Ovo će biti ogledalo grada Opatije.